Pogledajte, tema konkurentnosti je tema o kojoj govorimo na svakom Europskom vijeću. Nema, ja sam, meni će sad biti točno 8 godina u listopadu da sam na Europskim vijećima i nije bilo niti jednog, ja mislim, da o tome nismo razgovarali. Drag je bio ključna osoba Europske središnje banke, bio je talijanski premijer, ekonomist je dobio zadatak da napravi to izvješće. Od dva bivša talijanska premijera, i Leta i Draghi, su izašli sa dva izvješća. Oni će biti podloga za političke rasprave u ovom prvoj fazi institucionalnog ciklusa. Siguran sam da će to biti dio onoga što će biti u novom programu Europske komisije, mislim na radni program. Tako da ćemo o tome razgovarati, ali on se postavlja logično iz kuta nekoga koji je premijer jedne od zemalja G7, koji dobro gleda globalnu situaciju, dakle gleda Sjedinjene Američke Države, gleda Kinu, gleda druge velike rastuće ekonomije i nastoji potaknuti europsko gospodarstvo, europske čelnike na investiranje u jačanje konkurentnosti europskog gospodarstva, onda on to uspoređuje sa velikim akterima i zato ta priča o zajedničkom zaduživanju, koja je po meni napravila sjajan uspjeh kada je riječ o instrumentu EU iduće generacije. Ovo Hrvatska je sjajan primjer, mi smo vidjeli ste i na zadnjoj vladi, praktički prvi kada je riječ o apsorpciji tih sredstava, tih 10,5 milijardi eura, negdje oko 15-16%, BDP-a, naš je samo Grčka jača, ona ima 18%, i takvi potezi koji su zaista oni potezi za koje se govori kada, hoćemo reći, mislimo veliko. Oni rade razliku, oni naprave stratešku promjenu, naprave promjenu ozračja, naprave promjenu ekonomske, financijske, pa onda prije svega industrijske snage Europske unije, a imaju veliki upliv i na tržište rada. Tako da ćemo mi to raspraviti i vidjeti. Ja mislim da te ideje treba razmotriti. Izvješće je ogromno, ima 350 stranica. Mislim da ga trenutno sve administracije proučavaju i prve rasprave o tome će uslijediti u listopadu.